upozoravale žene koje se liječe od posljedica što raka dojke, što nekih drugih boleština koje su onkoloških predznaka. Hrvatska nema jedan uređaj koji sve druge zemlje imaju, a koji se zove interoperativni linearni akcelerator. Morala sam pročitati da ne bih mislim jezik spetljao. O čemu je riječ? Riječ je o jednom uređaju koji pomaže kod operacija, koji se odmah koristi za vrijeme operacija. To je radioterapija koja se provodi zajedno s operacijom. Žene ne moraju čekati da rana zacijeli, niti odlaziti u bolnicu na radioterapiju. Ovim zračenjem ne oštećuje se okolo tkivo i bitno se skraćuje ukupno trajanje liječenja. Taj uređaj je u upotrebi već nekih 10 godina. Druge zemlje, zahvaljujući tim uređajima, pomažu svojim pacijenticama i zaista imaju odlične rezultate. Uređaj košta oko 5 miliona kuna. Možete napraviti usporedbu sa svim onim što je do sada ministar Beroš, što je do sada potrošio 5 miliona kuna. Mi smo s ovim zaključkom mislili ići nešto ranije, no nikad nije ni dobro ni loše vrijeme, uvijek je zaista pravo vrijeme i pravi tajming. Idemo sa zaključkom, odnosno idem sa zaključkom u saborsku proceduru, kojim predlažemo da se u proračun za 2022. godinu uvrsti i nabavi 5 takovih interoperativnih linearnih akceleratora da bi zaista naše zdravstvo došlo na neke razine u ovom području, u kojim razinama su nekim drugim područjima. Mi, nažalost, imamo ministra koji je na odlasku, ja mislim da cijela Hrvatska je svjesna toga da je ministar na odlasku, osim njega koji dalje paradira i odlazi po presicama, a koji svoj posao nije radio. Da je svoj posao radio, onda bi ovaj uređaj zaista bio u bolnicama u Hrvatskoj i žene bi imale priliku zaista primjenjivati. Dakle, uspjeh uređaja je izuzetno značajan. Nešto što je najnormalnije, upotrebljava se u drugim zemljama EU. Cijena jednog uređaja je oko 5 miliona kuna. Čak i u jednom trenutku bila jedna akcija, prikupljale su se donacije da bi se kupio uređaj. Ja to nikad ne mogu razumjeti zašto se trebaju donacije da bi se kupio uređaj, jer nabava takvih uređaja treba biti u opisu posla ministra zdravstva.